prijelaza Goričan. U ovom trenutku na mjesto svečanog puštanja u promet autoceste Goričan-Čakovec duge 16 km stiže helikopter sa hrvatskim predsjednikom doktorom Franjom Tuđmanom. U njegovoj su pratnji, kako je najavljeno, visoki državni dužnosnici, premijer Zlatko Mateša, potpredsjednik vlade dr. Jure Radić, ministar obrane Gojko Šušak i mnogi drugi visoki dužnosnici, savjetnici predsjednika i saborski zastupnici. U tih nekoliko trenutaka do dolaska hrvatskog predsjednika iskoristit ću kako bi vas upoznao s još nekoliko pojedinosti vezanim uz gradnju ove prometnice dugačke 16 km. Inženjerske postrojbe hrvatske vojske, kao što sam već rekao, počele su s radovima prije godinu dana. A nakon pripremnih radova u ovaj su se projekt uključile građevinske tvrtke iz Čakovca, Varaždina, Zagreba i Splita. Autocesta Goričan-Čakovec dio je jednog od najvažnijih prometnih pravaca u Hrvatskoj, koji će izravno povezati hrvatsko-mađarsku granicu s riječkom lukom. U mreži europskih cestovnih pravaca ta je autocesta dio koridora koji povezuje zemlje Baltičkog mora i istočne Europe s Jadranom. Ovaj je prometni pravac od velikog značenja za povezivanje Hrvatske s Poljskom, Češkom, Slovačkom, Ukrajinom i naravno s Mađarskom. No smatram potrebitim još jednom naglasiti kako je ova dionica od 16 km autoceste dovršena u rekordno kratkom vremenu. U izgradnju je uloženo 250 milijuna kuna. Preko ceste je izgrađeno 11 nadvožnjaka te 2 čvorišta, Goričan i Čakovec. Kako kažu stručnjaci, posebna pozornost poklonjena je zaštiti podzemne pitke vode. Najzaslužniji za brzinu građenja, koja je iznenadila stanovnike Međimurske županije, su inženjerci hrvatske vojske. Ljudi i tehnika druge bojne 66. pukovnije oružanih snaga diktirali su visok ritam u koji su se morali uklopiti građevinske tvrtke koje su obavile završne radove asfaltiranja i opremanja ove moderne autoceste. Podsjećam, tijekom prošle godine u Hrvatskoj izgrađeno ukupno 40 km autocesta i to na pravcima Delnice, Rijeka i Krapina-Zagreb. Prema izjavi ministra pomorstva, prometa i veza Željka Lužavca, Goričan će s lukom Rijeka biti povezan autocestom do 2000. godine. Ovih se dana dovršava i poluautocesta od Popovca do Svete Helene, a nastavlja se i gradnja drugog kolničkog traka i dionice prema Kominu. Završetak te dionice predviđa se do iduće turističke sezone. Evo, upravo očekujemo dolazak hrvatskog predsjednika, doktora Franje Tuđmana, na mjesto svečanog puštanja u promet autoceste Goričan-Čakovec. Ovdje ga očekuju mnogi lokalni dužnosnici, a i naravno i stanovnici Međimurja i okolice, predstavnici graditelja te gosti iz Mađarske. Do sada program je trajao već nekakvih sat vremena, izmijenili su se mnogi glazbenici koji su pripomogli održavanju dobrog raspoloženja do najsvečanijeg trenutka dolaska hrvatskog predsjednika. Domaćin hrvatskom predsjedniku, koji će mu, kako je najavljeno, poželiti dobrodošlicu, je župan Međimurske županije Marijan Ramuščak. U očekivanju smo izlaska hrvatskog predsjednika iz helikoptera. U pratnji hrvatskog predsjednika su brojni visoki hrvatski dužnosnici, među kojima i premijer Zlatko Mateša, članovi vlade, saborski zastupnici, stranački dužnosnici. Evo, upravo je na granični prijelaz Goričan stigao i hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman. Kao što je bilo najavljeno, domaćin župan Međimurske županije Marijan Ramuščak poželio mu dobrodošlicu, a tu su i general bojnik Vladimir Zagorec, pomoćnik ministra obrane Stjepan Adanić, general bojnik Ljubo Česić-Rojs te predstavnici lokalnih vlasti. Idemo, gospod, idemo brzo gore. Od mjesta slijetanja helikoptera pa do svečane bine hrvatski će predsjednik proći 100-tinjak metara
puta do svečane tribine kroz špalir stanovnika Međimurja i okolice koji su željno očekivali ovaj trenutaka, kao što čujete i burno pozdravljaju hrvatskog predsjednika. Hrvatski predsjednik, dr. Franjo Tuđman i visoki državni dužnosnici prilaze tribinu, ispred koje su se, kao što vidite, okupili brojni stanovnici Međimurske županije te predstavnici graditelja koji su u rekordno kratkom vremenu dovršili ovu autocestu. Tisućljetnog sna slobodne, nezavisne, međunarodno priznate Hrvatske u međunarodno priznatim povijesnim granicama. Predsjednik Tuđman Bićemo nazočni puštanju u promet 16 km dionice autoceste i gostima iz Mađarske od Goričana do Čakovca, jer nakon vojno-redarstvene oluje Druga vojna 66. pukovnije Oružanih snaga Republike Hrvatske zajedno s graditeljima iz Čakovca, Varaždina i Zagreba te Splita u rekordnom vremenu od 280 radnih dana izgradila ovu dionicu. Svečanost otvorenja dionice autoceste Goričan-Čakovec počet će izvođenjem hrvatske himne. Dame i gospodo, pozdravimo još jednom predsjednika Republike Hrvatske, doktora Franju Tuđmana. Poštovani gospodine predsjedniče Republike, štovani uzvanici i gosti, dragi žitelji Međimurske županije, dragi prijatelji Mađari, dobar vam dan, dobrodošli na ovu svečanost da zajedno obilježimo još jednu pobjedu mlade Hrvatske države. Ovoga puta da obilježimo graditeljsku oluju u kojoj su pripadnici Hrvatske vojske, točnije Oružanih snaga Republike Hrvatske, druge
Bojne 66. pukovnije, potpomognuti graditeljima iz Čakovca, Varaždina, Zagreba i Splita, u rekordnih 280 dana izgradili 16 km suvremene autoceste od Goričana prema Čakovcu. Ceste koja život znači. Za početak riječi dobrodošlice našeg domaćina, župana Međimurske županije, profesora Marijana Ramušaka. Štovani gospodine predsjedniče Republike Hrvatske, štovani gospodine predsjedniče Hrvatske vlade, gospodo ministri, župani i dožupani hrvatskih županija, gradonačelnici i načelnici hrvatskih i mađarskih gradova i općina, štovani uzvanici, dragi sugrađani, gospođe i gospodo. S velikim zadovoljstvom pozdravljam danas među nama predsjednika Republike Hrvatske, doktora Franju Tuđmana. Pozdravljam predsjednika Vlade Republike Hrvatske, sve nazočne članove Vlade, župane i dožupane, gradonačelnike i načelnike, a posebno naše drage goste iz prijateljske Republike Mađarske, kao i brojne Hrvate iz Mađarske. Zahvaljujem svima na dolasku. Današnjim danom još jedan veliki hrvatski san, autocesta od Goričana do Zagreba i Rijeke, postaje stvarnost. Da bismo taj san ostvarili, morali smo najprije stvoriti Hrvatsku državu. Gospodarski, politički, diplomatski i vojno, tako snažnu da može zauzeti ravnopravno mjesto u svjetskoj zajednici država i naroda. Na ostvarenje tih ciljeva hrvatski je narod čekao gotovo 1000 godina. Za te su sve te ciljeve pale mnoge žrtve. Od Zrinskih i Frankopana, koji su upravo iz Međimurja krenuli na put bez povratka, do Stjepana Radića i brojnih žrtava Domovinskog rata. Molim stoga da svima njima, znanim i neznanim hrvatskim junacima, odamo počast minutom šutnje. Počivali u miru. Gospodine predsjedniče, gospođe i gospodo, za 2 dana bit će točno godinu dana od početka radova na izgradnji autoceste Goričan-Zagreb, a već danas prvu dionicu od Goričana do Čakovca puštamo u promet. To je podvig kakav nije viđen u Europi. Možemo ga u prvom redu zahvaliti Hrvatskoj vojsci, njezinoj odličnoj organizaciji, velikoj disciplini i još većoj marljivosti, te dakako suvremenoj mehanizaciji. Od prvog dana zadivljeni smo svime što su činili. Radili su svakim danom, često i blagdanima, od ranog jutra do kasno u noć, pa i do ponoći. Bez njih autocesta ne bi bila danas gotova. Zato zahvaljujem svima, a posebno generalima Vladimiru Zagorcu i Ljubi Česiću, zapovjednicima Danku Barbariću i Juri Antunoviću, te svim vojnicima, časnicima i dočasnicima. Kao što smo oslobodili svaki pedalj hrvatske zemlje, tako ćemo isto zajedničkim snagama izgraditi svaki pedalj prelijepe nam domovine, a nakon vojne oluje spremni smo za gospodarske oluje. Dakako velik doprinos u izgradnji posebno svih 11 nadvožnjaka, betonske podloge, polaganju asfalta dale su hrvatske graditeljske tvrtke, posebno Međimurske i Varaždinske županije, naročito Tegra Čakovec, Zanatska zadruga Međimurka Čakovec, Cesta i Tehnobeton Varaždin, AC Konzorcij Varaždin i time pokazali potpunu spremnost u opremi, struci i sposobnostima da mogu s pouzdanjem nastaviti izgradnju autoceste do Varaždina, Zagreba i Rijeke. Zato nam nisu potrebne nikakve koncesije ni strani izvođači. Dakako, bez gotovih projekata hrvatskih cesta bez prethodnih radova i parcelacije koje je obavila Fotogrametrija Zagreb ne bi radovi mogli ni započeti. Nemanji doprinos dali su i službenici županijskih ureda Međimurske županije, pogotovo za katastar te imovinsko-pravne poslove i njihove pročelnice Jasminka Špoljar i Ksenija Brlek. Za Međimursku županiju ova cesta do Zagreba i Jadrana ima ogromno značenje, ne samo gospodarsko, nego i političko. Ona je doprinos svekolikoj i sveopćoj povezanosti Hrvatske. Međimurje se razvilo u bazen proizvodnje zdrave hrane, naročito povrtljarstva, voćarstva, vinogradarstva. U zadnje 4 godine uložili smo znatne napore u razvoj stočarstva,
tako da danas imamo preko 130 farmi koje daju velike količine mlijeka, mliječnih prerađevina i mesa. Sve će to, još svježe i gotovo toplo, biti istog jutra na tržnicama i trgovinama Zagreba, Rijeke i priobalnih gradova. I na kraju, gospodine predsjedniče, gospođe i gospodo, još jednom zahvaljujem svima na dolasku, želim samo mir i zdravlje te puno uspjeha u obnašanju odgovornih dužnosti. Hvala svima. Dame i gospodo, nepuna 2 mjeseca nakon obilježavanja također jedne velike graditeljske pobjede hrvatskog naroda, otvaranja mosta na Maslenici, evo nas kod još jedne pobjede. Zato prepuštamo sada mikrofon potpredsjedniku Hrvatske vlade, ministru obnove i razvitka, doktoru Juri Radiću. Gospodine predsjedniče, ponosni i radosni puče hrvatski. Dijelim vašu veliku radost jer se nalazimo pred još jednom velikom pobjedom hrvatskog čovjeka. Nakon što smo pod vašim vodstvom, gospodine predsjedniče, obranili, sačuvali, utvrdili i obnovili Hrvatsku državu, imamo mogućnosti da ju gradimo, da ju izdignemo do europskih razvojnih dosega za koje postoje u njenu čovjeku i njenu plodnom tlu sve mogućnosti. I ne samo da gradimo u ratu srušenoj trećini hrvatske zemlje, ne samo da je pred nama zadatak sagraditi gotovo 143.000 novih, a još uvijek dobrim dijelom porušenih domova, nego valja nam izgraditi sve one druge sustave Hrvatske države koji su u prošlim vremenima namjerno bili zapostavljani. I jedan vidljivi znak, vidljivi iskorak tog našeg programa jest i ovih 16 km autoceste od hrvatsko-mađarske granice, od Goričana prema Zagrebu, Rijeci i Puli. Mi smo ovih 16 km sagradili obarajući pritom 2 rekorda. Prvi rekord u cijeni gradnje, zahvaljujući izvrsnoj organizaciji posla pod vodstvom Hrvatskih cesta, a uz izniman doprinos Hrvatske vojske i naših građevinskih poduzeća iz čitave Hrvatske, uz sudjelovanje čak i poduzeća naših invalida, uspjeli smo postići još do sad neviđenu cijenu od nešto iznad 15 milijuna kuna po kilometru dužine ove ceste. A u raspravama sa stranim partnerima za koncesiju na ovoj cesti imali smo ponude koje su i 4 puta veće po kilometru ceste od one koje hrvatski čovjek svojim radom i trudom može postići. I zato ova cesta, koja je u punom smislu plod i hrvatskih projektanata i graditelja, dakle našeg uma i znoja, u koju je ugrađeno sve evo tu proizvedeno, od šljunka iz ovih rijeka okolnih pa do cementa iz naših cementara, sve je to za nas poticaj da u vremenu koje je pred nama, doista kroz sljedeće 3, najviše 4 godine, mognemo se od Goričana autocestom provoziti sve do Pule. Vi ćete, gospodine predsjedniče, potkraj ove godine otvoriti još jednu dionicu na toj cesti, od Delnica do Kupljaka, a ovih dana i drugu dionicu od Zagreba prema sjeveru. Nadamo se da ćemo ove godine naći se i na otvaranju ceste od Masleničkog mosta prema Zadru, a tijekom sljedećih godina još mnoge poteze. Evo odavde na hrvatskoj-mađarskoj granici moramo javno reći da ćemo ove godine započeti autocestu Zagreb-Split sa ili bez stranih partnera. I samo još nešto. Mislim da među svima kojima treba čestitati, ako je gospodin župan nabrojio, nedostaje još njegovo ime. I njegova zasluga za ovaj veliki posao je bila neprocjenjiva.
I samo ću vas još sve skupa podsjetiti da kad smo se dogovarali o početku ove ceste i javno rekli krećemo u njenu gradnju, rekli su nam to su HDZ-ove predizborne tlapnje. Opet HDZ zavarava narod. A što će sad reći kad je gotova cesta? Sazvali su... Tada su čak sazvali konferenciju za tisak da objasne narodu kako su to gluposti, kako nema ništa od te gradnje. A cesta je gotova i najdalje za 3,5 godine bit ćemo i u Puli. Živjeli! Ovo su godine kada su pred hrvatskim narodom i hrvatskom vladom zahtjevne zadaće. Međutim, sve je puno lakše kada su ovako učinkoviti i brzi rezultati lako vidljivi. Pa pozivamo sada premijera hrvatske vlade, magistra Zlatka Matešu. Štovani gospodine predsjedniče, drage Međimurke, Međimurci, gosti nam iz Mađarske susjedne, sve je puno lakše, kao što veli Branko, ali zato jer su naši generali to odradili pred 2 godine. Pa onda mi možemo se posvetiti ovome što radimo danas. Negdje 25. lipnja prošle godine, kada smo se našli ovdje na ovom istom mjestu, nije bilo ovako lijepo, svečano, vi niste bili isto tako tu. Bilo je nas nekolicina koji smo stvarno odlučili provesti tu nakanu u djelo. Od svih ovih koji su danas tu, generala Rojsa, Česića, naših zapovjednika, ministra i potpredsjednika Radića, ministra Šuška, mi smo bili sigurni da se ovaj poduhvat može napraviti. I to je ono što je bitno, vjerujte, ako danas Hrvatska nešto odluči, ako tome bude sva usmjerena, onda rezultat ne može izostati. Dame i gospodo, evo mogu vam najaviti da će se za 3 godine s ovog mjesta za 3 sata doći u Rijeku. I to je obećanje na koje nas, sve nas možete provjeravati i vidjet ćete da će to biti jedno od obećanja koje je isto tako ispunjeno kao i sva ova do sada. Dragi moji, mogu vam reći još jednu ugodnu vijest. Petak 13. dakle za 10-ak dana otvorit ćemo i dionicu od Popovca do Svete Helene. Usprkos toga što je petak i 13. jer ni takvi datumi ništa drugo u Hrvatskoj ne može smetati. Živjeli! Teško je najaviti čovjeka koji je u hrvatskoj povijesti u tako kratkom vremenu toliko puno toga učinio za hrvatski narod i za hrvatsku državu. Međutim, ja ću reći samo, pozdravimo sada utemeljitelja suvremene hrvatske države, predsjednika Republike, doktora Franju Tuđmana. Dame i gospodo, drage Hrvatice i Hrvati, hrvatska mladeži, viteški pripadnici Hrvatske vojske, pripadnici mađarske etničke manjine ovdje u Međimurju i dragi gosti, štovani gosti iz Mađarske. Kao što ste čuli od predgovornika, prisustvujemo jednom događaju koji nije tek otvaranje 16 km moderne europske autoceste. Taj čin ima dublje značenje. Naime, sa takvim otvaranjima, kao što je rekao potpredsjednik vlade Radić, koji nije jedino, nego smo i ovih proteklih godina u ratnim okolnostima gradili, izgrađivali i puštali u promet i prometnice i druge objekte. Hrvatsku smo i u ratnim uvjetima pretvorili u veliko gradilište na korist naših ljudi.
da ova hrvatska vlast ispravlja greške protuhrvatskih vladavina iz prošlosti i ne samo one komunističke, nego i prijašnji, kada su svjesno zapostavljali povezivanje i hrvatskih krajeva, hrvatskog sjevera i juga i povezivanje Hrvatske sa Europom. Mi, ta današnja demokratska hrvatska vlast, evo, ispravlja te greške protuhrvatske politike iz prošlosti na korist i u interesu hrvatskih ljudi. I vas ovdje u Međimurju i onih u Istri, između Međimurja i Istre, s kojim želimo povezati evo i ovom autocestom. Kao što smo nama, ovom naraštaju, povijest je dala zadaću da uspostavimo Hrvatsku državu, hrvatsku slobodu, hrvatsku demokraciju. I iznenadili smo, začudili, pa i zadivili onda svijet time što smo u tome uspjeli. Što smo uspjeli uspostaviti nezavisnu demokratsku hrvatsku državu, što smo je uspjeli obraniti kad su mislili da ne možemo opstati pred udarom i agresijom jugokomunističke armije i srpskom pobunom. Začudili su se i zadivili kad smo uspostavili ne samo demokratski poredak, nego i gospodarsku stabilnost sa nacionalnom valutom, stabilniju nego li što je slučaj u bilo kojoj bivšoj socijalističkoj zemlji. I evo, sada ponovno začuđujemo i zadivljujemo svijet rezultatima svoje izgradnje. Nedavno kad smo otvarali Maslenički most, onda je to bilo opet čin i djelo uma i ruku hrvatskih ljudi, kao što je i ovo, kao što čusmo, djelo hrvatskih projektanata, hrvatskih inženjera i radnika, hrvatskih poduzeća, hrvatske vojske. Ta vojska koja je iznikla iz njedara hrvatskog naroda. Kad smo bili goloruki, izrasla je moćnu oružanu silu koja je nanijela glavnim protivnicima hrvatske slobode najveće poraze koje su u povijesti doživjeli. Ta vojska, evo, izgrađena je i u modernu tehničku snagu koja je sa svojom tehnikom prije ovih autocesta za sve ljude gradila puteve po bespućima i bosanskim i hrvatskim, da bi hrvatska vojska mogla odnijeti one pobjede koje je pobjedila. I evo, toj vojsci, njenom ministru obrane Šušku, njenim generalima, pripada zahvalnost ne samo zato što je, znači, obranila i uspostavila takvu moć Hrvatske da je moraju priznavati kao subjekt strani svijet, nego evo, toj vojsci svih hrvatski ljudi, hrvatski narod mora biti zahvalan što sudjeluje u izgradnji Hrvatske na način koji je daleko, kao što je rekao Jure, i nekoliko puta jeftiniji nego li što nam to nuđa moderna Europa i što bi inače bez nje i naša poduzeća teško se uklopila tako brz i jeftin razvitak. Prema tome, neka je hvala našim pripadnicima oružane sile i za one ratne pobjede, ali i za ove radne pobjede. Draga hrvatska braćo i sestre, dragi građani Međimurja, izašli smo tek nedavno iz surovog rata u kome je više od četvrtine hrvatskog teritorija bilo okupirano, razoreno, 143 kuća, bilo je razoreno, popaljeno, sve hrvatske crkve i škole u tim područjima razorene. Protivnik je htio da satre hrvatstvo ne samo na tim okupiranim područjima, nego da prisili Hrvatsku na kapitulaciju, da je prisili na ponovno vraćanje u nekakve balkanske okvire. I razumije se,
I razumije se, u tome je imao saveznike, brojne saveznike u Europi i u svijetu. A mi, hrvatski narod, morao se svojom snagom, svojim pobjedama ratnim i sada radnim boriti za to i izboriti za saveznike da nas priznaju, čak i oni koji nas nisu htjeli, koji nam nisu bili skloni. Ali Hrvatska je danas stabilna zemlja, Hrvatska ima i prijatelja i saveznika u današnjem svijetu. Hrvatska je stvorila uvjete za svoju trajnu budućnost. Pregrmili smo ratne teškoće na svojim plećima, samo svojim vlastitim snagama i uz Božju pomoć. Niko nam nije bio pri ruci da nam pomogne u toj borbi na život i smrt. Isto tako moramo se osloniti i na vlastite snage u izgradnji. Ali kad smo bili kadri, kad smo znali da iznesemo te pobjede u ratnim okolnostima, onda kao što pokazuje i ova izgradnja tog dijela autoceste na povezivanju hrvatskog sjevera sa jugom, kad bit ćemo kadri da izgradimo svoju zemlju i da podignemo životni standard hrvatskih ljudi na europsku razinu, da više nijedan hrvatski čovjek neće morati odlaziti u tuđinu, čak ni ovdje iz plodnog Međimurja, a kamoli dolje iz onih planinskih predjela. Što više, mi smo već stvorili uvjete za povratak golemog broja Hrvata iz svijeta. Imamo u svijetu od jednog kraja svijeta do drugoga, od sjevera do istoka, od zapada do istoka, od sjevera do juga, gotovo toliko Hrvata koliko nas ima u domovini, koji su morali napustiti zemlju iz političkih razloga jer nisu mogli biti Hrvati u svojoj zemlji, jer nisu mogli dobiti službe, čak ni obične, a kamoli u vojsci, u diplomaciji, u policiji itd. Prema tome, stvorili smo uvjete za hrvatskog čovjeka da opstane i da ovdje, u ovoj Božoj lijepoj zemlji, ima bolje uvjete za život, za svoj prosperitet, nego li bilo gdje na zemaljskoj kugli. Dragi prijatelji, draga hrvatska braćo i sestre, sve smo to mi učinili sami i možemo biti ponosni. Svak od vas je dao na ovaj ili onaj način dio za te pobjede, za one ratne i za ove radne. Razumije se, nismo zadovoljni sa onim stanjem kako danas imamo, jer su nam još mirovine, plaće male. Ali bolje su nego li u gotovo svim drugim od 24 bivše socijalističke zemlje, jedino dvije, Češka i Slovenija, imaju nešto bolje uvjete. A sve druge koje nisu prošle agresiju i takve ratne okolnosti u daleko su nepovoljnijim prilikama. Prema tome možemo biti ponosni s onim što smo ostvarili i u političkom i u gospodarskom, na ratnom području i u radnom. I budimo sigurni da je naša sudbina, naš životni standard, naša budućnost u našim, to jest vašim rukama svakoga od vas, čitavog hrvatskog naroda i svih građana. Imajmo pouzdanje u sebi i budućnost Hrvatske bit će sigurna i Hrvatska će biti sasvim sigurna, prosperitetna zemlja, zemlja blagostanja i sreće za sve njene ljudi. Neka nam živi jedina i vječna Hrvatska. Da je i ovaj naš današnji skup i ova svečanost otvaranja prve dionice autoceste od Goričana prema Rijeci s Božijim blagoslovom i s Božjom voljom svjedoči ovo preljepo vrijeme koje nas je dočekalo u najzelenijem dijelu Lijepe naše, u Međimurju, dijelu između Drave i Mure.
A da blagoslovi ovaj naš častan skup i ovu dionicu autoceste zamolit ćemo pomoćnog biskupa Zagrebačkog, monsinjora Marka Culeja. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin koji je put, istina i život bio sa svima vama. Poštovani gospodine predsjedniče, sestre i braćo, dragi prijatelji. Krist, Sin Božji, došao je na svijet da skupi raspršene. Što god dakle vodi međusobnom povezivanju ljudi, odgovara Božjoj nakani. Ono što je razdvojeno planinama, razdijeljeno vodama ili udaljeno velikim udaljenostima, spajaju novosagrađeni putevi. Zato zazovimo Gospodina, neka blagoslovi one koji su izgradili ovo djelo, a svojom pomoću štiti one koji će se njime služiti. Svako djelo tehnike treba biti sredstvo na zemaljskom putu prema vječnom spasenju. Ovaj autoput neće spajati samo gradove i mjesta unutar naše države Hrvatske, nego će spajati i različite države i različite narode prema istoku. Prije se znalo pitati koja je razlika između istoka i zapada. Odgovor je glasio: sunce dolazi sa istoka, a pšenica sa zapada. Međutim, ovaj autoput od Goričana prema Zagrebu i Jadranu želi omogućiti lakši i brži dolazak ljudima sa istoka da vide lijepu nam domovinu koju nam Bog darova, a koju mi želimo učiniti uz Božju pomoć i našim marom još ljepšom i sretnijom za sve njezine stanovnike. Želimo omogućiti i prijateljima pokazati iz drugih zemalja našu gostoljubivost, širinu srca i plemenitost hrvatske duše. Mi molimo Boga da bi Bog pratio sve putnike koji će putovati ovom cestom. Mi molimo da ova cesta ne bi spajala samo ljude i države, nego da bi bila sredstvo i povezanost čovjeka i Boga. Da bi susreti ljudi pomogli i susretu sa Bogom. Profesor Ivan Golub reče: riječ susret ima korijen od riječi sretan. Da, čovjek može biti sretan tek onda ako drugoga, svoga bližnjega, učini sretnim. Ovaj autoput ima i tu svrhu, da bi učinio sretnim ne samo stanovnike Međimurja, Zagorja, grada Zagreba i Rijeke, nego da bi ovim putem i ovom autocestom bili sretni svi oni koji će odlaziti i k nama dolaziti, da osjete da smo ljudi koji želimo omogućiti svakome da nam bude prijatelj, da nam bude bližnji. Gospodin Isus Krist naš je put kojim dolazimo u domovinu. Zato ga zajedničkom molitvom ponizno zamolimo. Gospodine Isuse, ti si postao čovjekom i rado boravio s ljudima. Učini da poduprti tvojom prisutnošću sretno hodimo putovima tvoje ljubavi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine Isuse, ti si obilazio gradove i navještao evanđelje i liječio bolesnike. Udosoj se prolaziti i našim ulicama i putevima i hrabriti nas svojim milosrđem, molimo te.
Gospodine Isuse, ti si se svojim učenicima pridružio kao pratilac na putu, blagoslovi naše puteve i udosoj se svojim riječima raspaljiti naša srca da gore radošću, ljubavlju i mirom, molimo te. Gospodine Isuse, ti si nam uzašašćem na nebo otvorio i novi put. Podržavaj nas na našem zemaljskom putovanju, da u kući Tvoga Oca nađemo svi zajedno svoje boravište, molimo te. Gospodine Isuse, ti si na svojoj majci povjerio za sinove i kćeri. Daj da njezinim zagovorom stupamo sigurnim putem, dok te jednom ne ugledamo i s Tobom se vazda radujemo, molimo te. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. Pomolimo se. Bože, nigdje na svijetu nisi daleko od onih koji Tebi služe i očinskom zaštitom čuvaš one koji se u Tebe uzdaju. Udosaj se svojom milošću preteći i pratiti sve koji budu prolazili ovim putem. Blagoslovi graditelje, inženjere i arhitekte koji su u ovu autocestu ugradili svoj svoje znanje, svoju ljubav prema domovini Hrvatskoj i svoje sposobnosti kako se gradi domovina koja se ljubi i koja se brani. Budi nam pomoć i brani nas od svake protivštine, da ono što želimo možemo ispuniti i sretno prispjeti u željena mjesta po Kristu Gospodinu našemu. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Pođite u miru. Hvala. Poštovane gospođe i gospodo, poštovani gospodine predsjedniče Republike, ovime je završena svečanost puštanja u promet prve dionice autoceste Goričan-Rijeka. Hvala vam lijepa što ste bili s nama, hvala vam što ćete ostati na pučkom veselju. Dame i gospodo, pozdravimo još jednom predsjednika Republike Hrvatske, utemeljitelja suvremene Hrvatske države, doktora Franju Tuđmana. Zaplješćite još jednoj velikoj hrvatskoj pobjedi, hrvatskoj graditeljskoj oluji u kojoj su hrvatski graditelji dnevno izgradili, poslušajte dobro, 57 metara autoceste. Dnevno, to je, čini mi se, i svjetski rekord. U 280 dana suvremena po europskim standardima autocesta doživjela je današnji dan da je predsjednik Republike pusti u promet.
Hvala vam lijepa. Štovani gledatelji, nakon kraćeg zadržavanja s domaćinima i uzvanicima, hrvatski će predsjednik u koloni automobila krenuti u obilazak dovršene dionice autoceste Goričan-Čakovec. Kod mjesta Sveti križ na završetku ove dionice postrojena je inženjerska postrojba Hrvatske vojske koja sudjeluje u izgradnji autoceste. O njihovom susretu s hrvatskim predsjednikom izvjestit ćemo u sljedećim informativnim emisijama. Toliko, štovani gledatelji, u ovom izravnom prijenosu otvaranja autoceste Goričan-Čakovec. U ime programske i tehničke ekipe koja je realizirala ovaj prijenos,
Gospodine Vrhovnik, pripadnici druge bojne 66. pukovnije, koji su radili na izgradnji autoceste, postrojeni su vašu čast, prijevak predao, zapovjednik pukovnik Danko Barbar. Hrvatski vojnici, pozdrav domovine! Stop! Najbolji dio Mililano, najbolji dio. Oprema pozor! Možete sad zapojiti pozor i vi samo prolazite. A budete željeli, možete doći do nekih njih. Čestitati, možete predstaviti to. To kako na cavicu. Mislim, považno napraviti. Sve to je. Da, da. Ili smo iz helikoptera. Imate 10.000 u njegovoj prošli. Šta morate? Imaš neke zelene? Dečki, moramo ići brže malo, ajde, moramo ići brže malo. Bio. Dečki, bližite je lise, stanite sa strane, tako? Hvala.